U kojem umornom izdanju započinjemo vlog? Dobrodošli novi vlog. Mislila sam da neću snimati, ali ipak ću vam snimiti za sami kraj. Pred sami kraj Dubrovnika, zadnjih par dana uvijek volimo doći u hotel, ali ono totalno onda ono kraljevsko uživanje. Naravno ništa nije sponzorirano, je li sve to? Mi plaćamo, hashtag borba nam donijela. Uglavnom, zadnjih par dana volimo biti u hotelu. Malo ću vam ovdje posnimiti hotelsku sobu i dobrodošli u novi vlog. I ljudi ovako uđete u hotelsku sobu i njih... Vidite, ja pričam, oni mene kopiraju, ni ovdje su na stvari, njih dvoje sjedi, a sad ću malo dali kameru, probati, čekaj, nešto se ne vrti, ne povećala. Evo, znači, kad smanjimo kameru, ovo je veličina sobe i poprilično je velika, oni mene opet glume, vidite, znači, krevet, ajme, prelijepo je krevet za nas, tamo pomoćni za Maurića, evo opet njih, televizija. Evo mene, lutko moja, Kenova, ovdje imate veliki ormar, ovako, ajme, ovaj tapih mi je prelijep. Veliki pozdrav mojoj Dari koja radi ovdje u hotelu Lero, znači, jesam li rekla hotel? Nisam. Hotel Lero Dubrovnik. Evo mene, lutko moja. Znači, zadnjih par dana vam lijepo dođemo u hotel, svaki put mijenjamo, sad smo u hotelu Leru. Divan je, divan recepcionar, stvarno, ma nema što reći, davno, jako davno to bilo kad sam ovdje išla, jeli, na praksu. Dobrodošli u novi vlog, nastavljamo sa snimanjem sutra ujutru, jer vas vodimo gdje? Gdje? U Dubrovnik! Ne, u Dubrovniku smo, ali gdje idemo sutra? Mi idemo... U stari plan. Na lokrum. Aaaa, da! Umorni smo, uglavnom, laku noć. Turutu, mislim, Mauro je neumoran. Kao što smo rekli, novi dan, nove pobjede. Idemo na more, ta mačko moja. Nedavno sad se kupala u more tu. Mislim da vam to nisam snimala. Još jednom pozdrav mojoj Dari, kraljici Lera. Koja divna cura. Uglavnom, da, idemo pjehe, idemo na lokrum. I to vam se full radim snimati. Jer lokrum u istinu iznimno jako jako volim. Evo da idemo pješke, vidite ove ljepote. Ljeto. Ma vidite ove ljepote. Pa kako je lijepa. Čudo jedno. Evo ga, lagan ulazak u grad, doslovno ljeto. Evo ti mačko. Lijepo. Znači one su stale na sred, bože mili. Daj mi snage. I što ćeš ljudi, trebate se boriti, opa. E, evo ga, lijepo ukrcaj. I lagano krećemo prema lokrumu. Vidite ove lipote. Evo da vas provedem lijepo skupa. Lijepo smo stigli, sad idemo napraviti malo džirić do botaničkog vrta, lijepo mi se oglašavaju paunovi, lutko, vidite ove ljepote, znači svi koji dođete u Dubrovnik ne smijete propuštati lokrum, ali to stvarno ne smijete propustiti, joj koliki je ljudi, koliki je, jesi, jau ljubavi koliki je, sad ću vam pripli, kako je lijep, ljudi vidite ga kako je lijep. Znači ja ne mogu. Vidite koliki je. Kako si savršen. Pa nema protivnika da se nakostriš. Noš koliko ovo njemu kad se nakostriš. Ono zove te neki suparnik. Kako je savršen. Kako si lijep.
Ajde da te čuju kako si glasan, ljepotane ili ljepotice. Ne, ovo je ljepotica, ja mislim. I ljepotan. Ma ne znam, zbunjena sam, ljudi, kako je lijep. Kako si... E, bravo. Krikni ti, bravo. Pokaži ko je glasan. Kako e, sad ću ja vas malo provesti kroz botanički vrt. Botanički vrt na našem lijepom lokrumu, jel? Ja sam stvarno rođena u Džumanđiju, ono... rođena sam u raju. I onda sam i Kosta Rika, i Džumanđi, i džungla, nema što nisam. Znači, sve vam pišu imena stabala. Ovo je istočna Australija, eukaliptus. Čovječe, ali koliki je, vidi kakav je. Vidi kakav je. Znači, savršen. Savršen, ovdje je. Ovdje je. Evo čitaj. Nema najjača. Onda ovdje, ne znam ljudi, jer ja uživam, ja dok snimam, u biti ja nosim kameru, ja ni ne gledam što hvatam, jer ja u biti sam sad i ovdje, ja gledam. Normalno gledam, ali držim kameru, pa što snimam. Pa ono, svako malo tek bacim oko. Ja, evo ga, ovdje svaka krehne na mene. Pa onu, ja sam mogli, ne boj se, mislim da ću ja bježati od tebe. Kako si lijep. Ljudi, ja sam fascinirana. Idim. Oju. Nemoj na mene, ja sam tvoja prijateljica. Ja sam tvoja prijateljica. Vidite kako sam udaljena od njega. Bježim, ajno, oni se međusobno oglašavaju. Kasnije ću ga sigurno uhvatiti, snimiti kad raširi svoje paunsko savršeno perje. Znači, lijep. Raznovrsne palme. Nema kojih nema, ljudi moji. Ovo je savršenstvo. Savršenstvo botaničkog vrta. Wow. Kažem, obavezno, ovo ne smijete zaobići. Da, onda su nam ovdje sa strane bambusi. Pa vidite ove palme, pa ovo je čudo. Jao, ljudi ljepote, šta je ovo, Toni? Jao, ali nikad se zastavite ove ljepote, ljudi, nikad. A vidite ovo. Vidite ovo. Znači, samo slušajte mi crkute ptica. Pa ovo je savršenstvo. Ljudi, ja sad Mauru govorim, sjećaš li se kad su bile baby? Evo ih sad porasle, znači od prošle godine imaju 10 godina. Rekao bi moj poznati na TikToku, najviše volim miris mora. Znaš, upravo sam izašla. Ljudi moji, ovo je ljepota. More nije hladno, nije ni toplo. Taman kad uđete, ono, taman. Najviše volim more. Vidi more. Ja mislim da mi je kamera žašće masna, ali nema veze. Ovako, lutko, ne idem ja samo 2 tjedna, nego više od pola godine. Joj, kad se vratim, pa kad... Nikad željnija salate nisam bila kao sad. Metem i mastim se, vjerujem da vas ima, ali mi to možemo. Ej, došla sam ti po ovim kamenima, sad ću ti ovdje ovo snimiti, a onda idem da se dalje mastim sa krosanima od čokolade. Stvarno ne vidim jer mi masna kamera, ali uglavnom sve sam po ovim kamenima došla bosa. Inače vam je bosa malo zeznuto. Vidi ovo, slušaj, slušaj. Joj, ljepote na ovom lokrumu. Kažem vam, ovo ne smijete propuštati. Ovo je raj na zemlji. Raj. A pogotovo sad. Jer uopće nema toliko ljudi. Evo sad se tu nešto skuplja, tamo inače ja ležim gdje su bijeli šugamani. A ja samo mi zgazi sa autoru. Dobro je. Uglavnom stranci, Činezi, Francuzi, višti, višti. Ne, to gazi. Haj, haj, gledam ta, gledam ta. A uglavnom inače ovom ovdje bude ono baš hrpa, hrpa ljudi. Ovo je sad najljepše vrijeme. 4. 5. mjesec, 9. 10. definitivno najljepše.
6. 7. 8. Evo da vam pokažem moje dvije prijateljice. Znači ja doslovno evo ovdje sjedim. One idu i tražu hranu. Vidi ih, molim te. Vidiš, ova mi je ovo samo što ne prođe kraj noge, a? Kako su lijepe. I one vam uvijek ovako idu oko vas, traže hranu. Nećeš me kljucovat, da evo viš ti kako ona meni kraj noge. Vidje, vidje. Vidje, vidje. Nema ti tu ništa, gdje si ti krenula? Nema, nema. Jel bo te kljucom čemu? Aj tam, ajde tam, ajde, ajde. Aj tamo. Znači samo što me ne kljucuje carica, sad kao uzmijem, hoće li doći, neće. Ovo se jučer kupila, vidi nije. A jeba to što mi ti kljucnut. Bože mi oprosti. Aj lijepi ste, samo nemoj kljucnut mačku, imam ja one afričke guske u Njemačkoj, nemoj ti. Vi ste moj prijatelj kad sam bila mala, okej? Okay? A što, jesi, no ljepšo si. No ljepšo si, vidi kako ti sija lijepo. Vrat, te zelene boje, ti si mlada, sve će to u tebi lijepo porasti, procvjetati, ljepotica lijepa. Ovo sam vam kupila, Melem SPF 30, za zaštitu i poticanje tamnjenja, beta karoten, kokos, orah, jako lijepo hidrira, imate zaštitu, DM-a ovdje, jeli? No, međutim, moram vam reći, kad se svoj mažete, evo ga, vidiš? Ostavlja užasne žute fleke i radi tog ogromni minus kupač koji kupiš mačku, ako ga niješ više obuč, onda se maži s ovim, ali ako ćeš, ako imaš neki kupač ono koji ti je zamaza ovakve kreme koji će ostaje fleke, ok, znači dobar je. Pa kad se osjeti tamnjenje i moram vam pokazati, sad dok sam čitala ovu knjigu, počela se čitati, fenomenalna je, prestanite ugađati drugima. Znači, naučite najprije ugoditi sebi kako biste mogli izgraditi iskrene i zdrave odnose u ljubavi, prijateljstvu, obitelji i na poslu. Fenomenalna knjiga, naravno da sam ovom je učila i da sam dosta naučila i da fakat nugađam svima. Neki će vas ljudi krivo shvatiti, oni pametni će reći, ono, ima apsolutno pravo, jer zašto bi ona meni ugodila ako ja nešto očekujem. Znači, svaki čovjek koji ima očekivanje od drugoga, to je njegov problem. Ja vam danas nemam očekivanje od nikoga i ničega. Znači, prestanite ugađati drugima, od srca vam preporučujem ovu knjigu, kažem, ja sam to nešto davno naučila na svojim terapijama i znanje uvijek trebamo utvrđivati da bi bili bolji i prisjećati se svega onog naučenog. Idem ti sad ući još jednom lijepo umore i nastavit se sunčat. Joj, evo ga, raširio se. Raširio se, okreni se meni, ljepotane. Ljepotane, prelijepi ljudi. On pokazuje ko je glavni. Evo me šetam. Znači, ljeti vam je ovo puno. Vidi ove miline. Svega par ljudi. Tamo je full pauna. Full. Vidi ga. Vidi ga. Jao, ljepotane, kako si lijep čovječ. Čovo ljepota. Ja hodam bosa i gazim po njihovim govnima. Pa ovo je hit, nema veze. Idemo iza more. Ko je mami donio kavu? Ko? Mauro. Mauro, moj mogli. Vidite ga, pravi mali mogli. O. Ljudi. On je meni donio kavu. Ima li ljepše, vidi. Bože, hvala ti. Vidite mi njega. On je mlad. Vidi kako je lijep. Niste svjesni kako stranci ostaju, znači, u čudu. Vidi njega što napada ovoga, vidi, vidi. Vidi što ga on je glavni. Kako si lijep. Veličanstven. Ne mogu doći sebi koliko je savršen. Vidi, vidi, vidi. Evo, meni ovo, samo da za vlog ovo snimam, meni je ovo perfekcija. Mislim da je vlog i pun paunova, znaš koliko me briga. Pogledajte vi ovu prirodu, ove predivne životinje. Kako si fascinantno lijep. Savršen je, vidi ga. Opa, opa, opa. On njemu pokazuje koji je glavni. Vidi, vidi, vidi. Kako on se širi, pogledaj. Aj. Jedno samo što mu ne otpadne, ova jedna mu je na podu.
Jao, ljudi moji, da mu otpadne, ja bi uzela doma. Vidi samo što mu ne otpadne. Kako je lijep. Kako si savršen. A vidi ovo prelijepo mrtvo more. Pogledaj ovu ljepotu. Vidite kako je lijepo. Znači, da zgor skačete. Vidi kako je divno, molim te. Tu imamo prekrasni kafić. Gdje čilata. Vidi ti ovaj prekrasni. Vidi njega što je letio maraton. Gdje ćeš, prijatelju? Kako ste lijepi. Pogledajte vi ovog lokruma. Znači, ovdje vam je igralište za vježbanje. Tamo isto ogromni restoran. Znači, za odbojku, za nogomet. Sve što je potrebno jednom otoku. Prekrasan je. Ova je još u žešćoj borbi. Znači, on se još bori i pokazuje da je on najjači na otoku. Ljepota. Ne mogu obući stene. Pune kamenja. Ja. Ajde, moj, mogli. Jao, ljudi, uživljena sam. Uživljena sam. Inače, onaj, ako niko nije znao, da znate, na lokrumu se ne smije prespavati, jeli? To trebate znati. Zadnji brod je sad u 18 sati. Malo to ovo sunce prevari proljetno, mislim da to većina mojih godina zna. Ali who cares, nama je prelijepo, nama je dobro. Joj, ljepote. Jao. Jao. Vidi, vidi. Ljudi, vidite ih kako su dotrčale. Toni bacao smeće, one su dotrčale, misle da je hrana. Vidi, vidi koliko ih je, Mauro. Vidi kako je tamo lijepo. Da, jako. A ljubavi moje, a nema vam hrane. A ovo se možda te na ženka ili kako je ono bilo? Joj, ne mogu se ni ja sad sjetiti. A mislim da je ženka, ja se zuzimam za pravo žena, one su glavne. One su glavne, čovječe. Znači, mi smo žene najjače. Nema jačih od nas. Samo da znate, ja se zuzimam za pravo žena. Naravno je za muškaraca, ali mislim da ono žena. Sad, mama, snima na ovu. Gledaj sad kako se nastriješ i kad lopta. Nije, nije. Ja, a malo se maknu, naravno. Evo sam da vam i ovako malo dočaram, jeli, teren. Prekrasno, ovaj restoran je tamo divan. Divan. I na samom početku lokruma imate i kafić, snimit ću vam. Bravo. I evo ga, kad idete prema brodu, znači odmah vam je ovdje kafić. I evo ga, ovo vam je sami put gdje dolazite sa brodom i gdje ga čekate. Imamo nekih 20 minuta do njega. Mislim, ovo je stvarno kao da gledate film. Ovo para umjetno, ali nije, ovo je real. Vidi njega, molim te, gdje se ispeo. Znači, boli te patka. Ti si carica života. Ti si legenda. Joj, kako bi ova njena perja od repa uzela. Naravno, to ne smijete ni slučajno. Ljubav i lijepa. Volite patka. I evo ga, stigli smo. I dođete lijepo ovdje. Koji flash, ono, kao da sam u Rimu. Sezona je doslovno počela. Stradun gori, ne znam koliko možete vidjeti ili da približim, čekaj. Eto ti kote. Vlogić ćemo završiti ovdje iz Dubravke. I lijepo ću vas pozdraviti, idem naručiti picu. I reći lutko. Vidi, život je pred tobom. Eto. Toni mi se smije. Vloger života da bude. Picu sam pojela, tako da vam nisam ne snimila, ali sam naručila kolač od jaumeni. Ananas, mrkva i karamel. Javit ću vam naravno utisak. Eto, čekaj da okrenem.
I pozdravlja vas ova lutka. Ćao, zdravo. Ne zaboravite svjetlit video u mraku. Jer svi smo došli da budemo najljepša moguća svjetlost. Slatki, kratki vlog. Hvala na gledanju. Ćao.